Danas sam odboru za pravosuđe predložila da usvoji zaključak s kojim Vladu Republike Hrvatske i resorno ministarstvo obvezuje da javno objavi postojeća mišljenja državnog odvjetništva i katedre za međunarodno privatno pravo. Podsjetila sam da se presuda protiv Ive Sanadera ne odnosi samo na ugovor o upravljanju INOM, nego i na ugovor o izdvajanju plinskog biznisa. Ako postoji apsolutna ništetnost, a ona očito postoji, onda se ona odnosi na oba ova ugovora, a pravna sigurnost i vladavina prava traže od svih grana državne vlasti i od svih nositelja državne vlasti da ne postoji spor oko toga kakve su posljedice postojanja apsolutne ništetnosti. I smatram da Hrvatski sabor ne smije pobjeći od svoje ustavne obaveze kontrole izvršne vlasti, pa tako i vlade. I ako apsolutna ništetnost postoji, to znači da se vlada već propustila ponašati u skladu s tom činjenicom. A to onda dovodi u pitanje i njezinu eventualnu, da li kaznenu ili neku drugu odgovornost. Zato smatram da prije nego što se Zlata Hrvoj Šipek pozove u Hrvatski sabor, da li pred odbor za pravosuđe ili pred neko drugo tijelo, važno je raščistiti što je državno odvjetništvo učinilo ranije i zašto je dalo pravno tumačenje koje odudara od osnovnih pravila i postulata pravnog poretka Republike Hrvatske. Tim više što mi sada pričamo o proračunu, pričamo o uvođenju nekog novog poreza na ekstra profit kako bismo namaknuli dodatne 2 milijarde, a ne postavljamo si pitanje koliko Hrvatska može uštediti da naprosto poštuje Ustav i zakone vlastite države. Za sada su ga samo primili na znanje, hoće li ga prihvatiti ili ne, to se za sada ne zna, ali nije za očekivati da će ga prihvatiti s obzirom da u tom odboru HDZ ima većinu, a po reakcijama Krunoslava Katičića mislim da je on debelo svjestan što taj zaključak zapravo znači i do čega on u budućnosti može dovesti. Ako ga ne prihvati odbor za pravosuđe, predložit ću da ga usvoji antikorupcijsko vijeće, a potom ću ga uputiti i na samu plenarnu sjednicu Hrvatskog sabora, ali inzistirat ću na tome da hrvatska javnost shvati o čemu se zapravo ovdje radi. Pozivam i pravnu struku da se uključi, da svi odvjetnici kao društveno odgovorni građani da se stave u pozicije danas sutra svojih klijenata koji će se pozivati na ništetnost pojedinih ugovora koji proizlaze iz kaznenih djela. Ako se Hrvatska u ovom sporu sa MOL-om postavi kao nemoćna žrtva unatoč pravomoćnoj presudi vlastitih sudova, onda zapravo mi nismo konstituirani kao država. Država smo na papiru, ali kao takvi ne postojimo u praksi i nećemo ni biti sve dok HDZ vlada. Možete li komentirati reakciju, odnosno izostanak reakcije u šala kojeg je Orban imao na velikom Očito hrvatska vlast ima sa mađarskim vlastima nekakve odnose koji ne idu u prilog poštovanja hrvatske države i hrvatskih građana, a logično je za zaključiti da samo veliki financijski interesi mogu biti u pozadini takvog ponašanja. Hrvatska je prije u vezi iz Schengena, dakle vidimo stav austrijskog ministra obrane. Što vi mislite, kako će se sve razriješiti i hoće li Hrvatska doista ući prvog, kako je plan? Vjerujem da u konačnici hoće, a evo kad već pričamo o nekim temama vezanim za Europsku uniju, podsjetit ću na ono što često govorim u Hrvatskom saboru, a to je da Hrvatska država očito ne poštuje sama sebe. Mi imamo ustavnu odredbu koja kaže da Republiku Hrvatsku u Vijeću i Europskom vijeću zastupaju sukladno svojim ovlastima predsjednik države i vlada, međutim i aktualni predsjednik vlade, a tako se ponašao i Zoran Milanović u vrijeme svog mandata, uspostavili su nekakvo običajno pravo i doveli su Republiku Hrvatsku u situaciju da je običajno pravo iznad odredbi Ustava Republike Hrvatske. Imamo 2 vanjske politike, imamo 2 brda koja se međusobno svađaju i svojim izjavama degradiraju funkcije koje nose.
Zbog toga nas vrlo često i u međunarodnim krugovima ne poštuju onoliko koliko bi se trebala poštovati jedna suverena i samostalna država. Dakle, onaj suverenitet koji se često proklamira zapravo je samo jedan običan kič, ljudi koji u sebi o državništvu nemaju čak niti teoretskog znanja, a kamoli da ga mogu pokazati u praksi svojim djelima. Što mislite da zbog neslaganja predsjednika i premijera Austrija koristi ovu situaciju sad da zakomplicira Schengen? Austrija ima neke svoje druge interese, ali sasvim sigurno da taj dojam kojeg mi kao država ostavljamo, odnosno naši visoko pozicionirani političari, ne odaje dojam jedne ozbiljne države u kojoj je vlast svjesna svojih obaveza i svjesna toga da neki naši unutarnji sporovi, unutarnji odnosi ne smiju biti slika koju Hrvatska šalje na međunarodnoj razini. Pitali smo to i druge. Sutra se samo prekine na 2 sata u vrijeme prve utakmice Hrvatske. Da li to smatrate nekako razumljivim, opravdanim ili ste protiv takvog poteza? Ja sam protiv takvog poteza. Za mene je to jeftin populizam, jeftino i lažno poticanje nekakvog domoljubnog naboja. Mislim da hrvatski građani od političara zapravo očekuju da se bave rješavanjem njihovih problema. No istovremeno treba priznati da neće politika na ta 2 sata stati, odnosno kada se prisjetimo koliko je hrvatska sabornica prazna tijekom čitave godine, onda niti ta 2 sata nemaju nikakve težine. Ali kao poruka mislim da je loša, a još i gora poruka to da će stati na 2 sata i nastavak.